Predstavnik Creator Racing tima, hrvatski kartingaš Leon Zelenko, nastavio je s međunarodnim nastupima u svojoj premijernoj sezoni u klasi senior. FIA CES prvenstvo srednjoeuropske zone i regionalni sport stil kup ugostila je karting staza Vransko u Sloveniji od 14. do 16. srpnja. Ponovno u jakoj konkurenciji Zelenko je u kvalifikacijama osvojio 8. poziciju, zaostavši za najbržim vozačem tek četvrtinu sekunde. U prvoj od tri utrke Leon je odradio odličan posao i dogurao do izvrsnog 4. mjesta, a zaostao je tek sekundu za treće plasiranim Trobecom. Nažalost, u drugoj je utrci Zelenko zaradio jednu kaznu koja ga je jako spustila u poretku na 19. poziciju, a u posljednjoj utrci vikenda popravio je plasman koliko je mogao te ciljem prošao na 12. mjestu. Pobjednik sve tri utrke bio je Luka Schlegel te stao na prvo mjesto u CES-u. Leon je uz broju bodova svih tri utrka zauzeo 11. mjesto CES-a, a 4. među vozačima koji se boduju za Sport Steel Cup. Nastavak ovog prvenstva slijedi u rujnu. Od 22. do 24.9. vozit će se opet u Sloveniji, ali na stazi u Ptuju. Idući nastup kartingaš Creator Racing tima imat će na mjestu prošlogodišnje velike pobjede u klasi junior. Zelenka očekuje Rotax Max Challenge International Trophy na kartodromu u legendarnom Le Mansu u Francuskoj. Konkurencija će biti brutalna. Leona od 26. do 29. srpnja očekuju bitke protiv još 107 natjecatelja iz svih krajeva svijeta.